vama na ključnu temu u Republici Hrvatskoj, to je demografski slom kojem svjedočimo upravo svih proteklih godina, bjelodano sasvim sa objavom ovih prvih još uvijek neslužbenih rezultata. Tada smo, sjetit ću vas, u Saboru na tiskovnoj pozvali sve snage, političke snage u Republici Hrvatskoj, sve one koji participiraju kroz Sabor i klubove u najvišem zakonodavnom tijelu u Republici Hrvatskoj. Pozvali smo najodgovornije, dakle, Vladu Republike Hrvatske, premijera, da okupi sve što postoji zdravo u Republici Hrvatskoj, bilo sa ovog političkog spektra, bilo sa znanstvenog, jer ovo nije problem niti jedne vlade, niti jedne generacije, niti jedne političke stranke. Demografski slom i iseljavanje je problem svakog onog ko voli Hrvatsku, kom je stalo do opstanka hrvatskog naroda ili do dobrobiti svakog hrvatskog građanina. Nažalost, očekivano doživjeli smo odbacivanje tog prijedloga i onako na najnižoj razini paušalno, demagoško bavljenje, nažalost, i ovom demografskom katastrofom. Kako bi bili na razini svog zadatka, odgovorni, savjesni, a to je svakako ono što Domovinski pokret je, mi smo danas pozvali, i ja se zahvaljujem profesoru Štercu što je danas sa nama, jer nije nas strah priznati da ne znamo sve, ali smo ponosni što još uvijek, unatoč katastrofalnim politikama u Hrvatskoj, postoje ljudi, znanstvenici koji znaju svoje znanje, koji imaju struku, čije savjete, ne da smo voljni poslušati, nego čije savjete trebamo i moramo slušati, jer znaju bolje od nas. A to vam govori o zatomljavanju ega zbog interesa naroda i države, i to je ono što Domovinski pokret radi sve ove dane, pa i danas na ovoj tiskovnoj, što smo htjeli i što ćemo demonstrirati kroz dane i mjesece koji su pred nama. Nažalost, malo je sugovornika, pogotovo na ovim najodgovornijim funkcijama, i nažalost, moram konstatirati da Hrvatska ima državnika koji je uvijek na začelju kolone, koji je uvijek tamo negdje odozada, koji uvijek prvo osluškuje što će reći ulica, što će reći narod, što mu je oportuno napraviti, i onda će to napraviti zbog peglanja svog imidža, zbog svog dojma u prostoru, zbog dobrih rezultata u anketama, nažalost, ne zbog općeg interesa, ne zbog društvenog interesa, ne zbog današnjih 20-godišnjaka koji danas sa kolodvora i aerodroma odlaze u Europu. Nije to tema, tema je samo jedna, moj opći dojam, moje vatrogasne mjere, a iza tih vatrogasnih mjera i dojma, nažalost, ostaje spaljena zemlja i raseljeno stanovništvo. Tako da ću ja se vratiti na onu svoju tezu od ranije i ponovit ću da je svaki dan sa ovom vladom, ovakvom vladom za Hrvatsku, izgubljen dan, i da, nažalost, Hrvatsku vodi čovjek koji nije državnik, niti će to ikad biti. Čovjek je karijerni diplomat, jednako kao i ljudi oko njega, i što prije si to osvijestimo, svima će nam biti bolje. Toliko od mene.